Blagdanski duh i dobro raspoloženje vratili su se u Stubičke Toplice i to zahvaljujući simpatičnom adventu u Stubakima. Na ulazu u advent dočekale su nas ručno rađene i jestive medene kućice. U ovakvom obujmu je definitivno prvi puta. Bili su svake godine, općina obilježava advent, ona ima jedna kratka manifestacija od 2-3 sata, tako će i ove godine. Međutim, unazad 5 godina je jedan drugi vijećnik, bivši vijećnik, danas više nije, gospodin Kristić, on je obilježavao advent, ali nešto ovako veliko sa klizalištem, s kućicama, s koncertima velikima i to je prvi put. To vam radi moja žena, Ivana Besednik, ne? Mi živimo zajedno u jednom kućanstvu, obiteljskom kućanstvu i jednostavno mi smo došli na tu ideju, Ivana je negdje to bila, ne znam, na adventu, negdje ne. I onda je ona odlučila da radi to na bazi domaćeg meda, znači domaćeg brašna i sa domaćim jajima. Ne? I to vam je 100% prirodno i jestivo, ne? Tako da. A vidjeli smo da nigdje toga nema, da se nigdje to ne izlaže ovdje, ne? Tu sve negdje pijača, pa onda recimo kuharno vino, pa kobasi i tako dalje. Mi smo baš išli na to da se dobije taj ugođaj adventa. Atmosferu su zagrijali swingersi i Robert Mareković, koji ostaje optimističan i veseli se budućim projektima i koncertima. Ove godine ipak treba reći da je pomak na bolje. Ne možemo reći da je sve optimalno, ali u svakom slučaju mi smo solidno radili sa swingersima. Imamo mi još neke druge projekte sa swingersima koje radimo. Ivo Robića, jedan projekt, Las Vegas show. I uglavnom mogu reći, ja uvijek gledam da je čaša polupuna, a ne poluprazna, gledam ovo ko korak unaprijed i mislim da će sljedeće biti još bolje. Brojne predstave, radionice i koncerti nastavit će se i dalje. Kvartet Gubec, imamo onda tamburaški sastav Vikendaši ćemo imati. I onda imamo novu godinu, doček nove godine gdje će biti Suhodolčan i još imamo par iznenađenja koje to nećemo sad još otkriti. Cijeli program Adventa u Stubakima možete pronaći na njihovoj Facebook stranici. A kako će uskoro sve svječice na adventskom vjencu biti upaljene, požurite na ovu blagdansku čaroliju.